Krznariju Tomić u Masarikovoj 15 osnovao je stric moga oca Vid Tomić, koji je 1938. na ovome mjestu otvorio naš obrt. Nastavio je otac koji je 1982. vratio se u obrt, te je zajedno sa stricem radio do 1986. kada stric odlazi u penziju, a otac nastavlja sa radom. Ja sam krenuo ovdje sa poslom 1990. godine, paralelno sam studirao ekonomiju, 1992. sam diplomirao i nastavio sa radom u obrtu. Otac je 2003. godine otišao u penziju i nakon toga obrt vodim samostalno. Dakle, treća generacija sam. Način izrade je dosta dugotrajan, budući za proizvodnju svakog krznenog odjevnog predmeta je potrebno 2 do 3 tjedna minimalno, a ponekad i duži period. Krzno kao odjevni predmet je u hladnim područjima Europe i svijeta nezamjenjivo kao zaštita od hladnoće, a u nekim dijelovima kao što je to Italija, Španjolska je i modni dodatak i način života, način odijevanja i prezentiranja toga u javnosti. Zovem se Zoran Tomić, zagrebački sam krznar.